ponekad najteži dio emocionalnog iscrpljivanja nije ono što vam je netko rekao, nego ono što ste morali postati da biste izbjegli još jednu napetost. Počeli ste hodati oprezno, mjeriti riječi, promatrati raspoloženja kao pitanje vlastitog mira i bez da ste primijetili, izgubili ste osjećaj sigurnosti unutar vlastitog života. Najgore je što izvana možda ništa nije izgledalo dramatično, ali unutar vas postojala je stalna tjeskoba, jer tišina te osobe nikada nije značila mir. A onda se nešto promijenilo. Počeli ste vraćati sebi malo po malo ono što ste godinama gubili. San, tišinu, jasnoću, dostojanstvo. I upravo tada su neki ljudi postali nemirni zbog vaše smirenosti. Jer narcis teško podnosi kada pronađete unutarnji mir bez njegove kontrole. Vaša mirnoća počinje razotkrivati kaos kojim vas je držao vezane. I postoji razlog zašto ih vaša nova tišina toliko uznemirava. Ako ste umorni od toga da objašnjavate svoju bol ljudima koji su profitirali od vaše zbunjenosti, pretplatite se na kanal. Možda je ovo prvi put nakon dugo vremena da osjećate kako vas netko stvarno razumije. Godinama ste mislili da je problem u vašoj reakciji, da ste možda preosjetljivi, da previše analizirate, da tražite previše poštovanja, ali istina je mnogo tiša od toga. Neke osobe trebaju vašu emocionalnu nestabilnost kako bi zadržale osjećaj moći. Zato su mir, jasnoća i autokontrola toliko opasni za narcisa. Jer kada prestanete živjeti u stalnoj obrani, počinjete vidjeti stvari koje prije niste mogli. Primjećujete kako su male provokacije bile namjerne, kako je zbunjenost uvijek završavala vašom krivnjom, kako ste vi bili osoba koja stalno popravlja odnos dok je druga strana samo upravljala napetošću i što ste više pokušavali riješiti stvari, postajali ste sve iscrpljeniji. To nije slučajno. Neke osobe ne žele vaš trenutni slom. One žele vašu polaganu emocionalnu eroziju, da sumnjate u sebe, da izgubite unutarnju stabilnost, da postanete toliko umorni da više ne postavljate granice. I upravo tu ste počeli nestajati unutar sebe. Možda ste to primijetili u malim stvarima. Više se niste osjećali opušteno u vlastitoj kući. Počeli ste objašnjavati jednostavne stvari previše detaljno. Čak su i vaše pobjede nekome smetale. To ostavlja tragove koje drugi ljudi ne vide. Jer emocionalna manipulacija rijetko izgleda dramatično izvana, ali iznutra čovjek se polako raspada. Stoici su razumjeli jednu važnu stvar. Čovjek ne gubi mir odjednom. Gubi ga svaki put kada izda vlastitu intuiciju kako bi održao privid mira s drugima. I zato vaš oporavak nije počeo velikom promjenom. Počeo je u trenutku kada ste prvi put ostali tihi umjesto da odmah reagirate. To izgleda malo, ali nije. Jer osoba koja više ne reagira impulsivno počinje vraćati kontrolu nad vlastitim unutarnjim svijetom. I upravo tada narcis počinje osjećati gubitak. Ne nužno gubitak vas, nego gubitak pristupa vašoj emocionalnoj energiji. Prije su mogli izazvati vašu krivnju, vašu potrebu za objašnjenjem, vaš strah od udaljavanja, ali sada se nešto promijenilo. Počinjete osjećati mir čak i bez njihovog odobrenja, a to je ono što ih najviše uznemiri. Jer manipulativne osobe često vjeruju da vaš unutarnji mir mora ovisiti o njima. Zato vaša smirenost djeluje kao prijetnja. I možda ste primijetili kako se ponašanje počelo mijenjati čim ste postali emocionalno stabilniji. Iznenadna pažnja, neočekivane poruke, pokušaj da ponovno izazovu reakciju, ali postoji nešto što sada morate razumjeti. Nije svaka pažnja znak ljubavi. Ponekad je samo pokušaj vraćanja kontrole. To je bolno vidjeti. Posebno kada ste dugo vjerovali da će više truda konačno donijeti mir. Ali mir nikada ne dolazi iz stalnog emocionalnog dokazivanja. Mir dolazi kada prestanete davati pristup ljudima koji se hrane vašim unutarnjim nemirom. Ipak, postoji jedna zamka u koju mnogi upadnu. Kada konačno osjete malo tišine, počnu osjećati krivnju, jer su navikli da njihova vrijednost dolazi iz popravljanja svega oko sebe. Ali nije vaš posao stalno spašavati odnose koji uništavaju vaše mentalno zdravlje. Nije vaš posao nositi emocionalnu odgovornost za dvoje ljudi. Nije vaš posao dokazivati da zaslužujete osnovno poštovanje. To je jedna od najtežih lekcija emocionalnog sazrijevanja. Shvatiti da vas neke osobe nikada neće vidjeti jasno, jer im je više odgovaralo da ostanete zbunjeni.
I upravo zato vaša nova smirenost ima toliku težinu. Ne zato što ste postali hladni, nego zato što ste konačno prestali živjeti u stalnom stanju obrane. Ako osjećate da se nešto unutar vas polako budi nakon dugog emocionalnog umora, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada ponovno učite kako zaštititi vlastiti mir bez potrebe za sukobom. Postoji trenutak kada čovjek više ne osjeća samo umor. Osjeća prazninu. Ne onu mirnu tišinu koja odmara dušu, nego prazninu koja nastane kada predugo živite pokušavajući izbjeći emocionalnu štetu. Tada počinjete shvaćati koliko ste dugo bili napeti čak i u običnim trenucima. Zvuk poruke na telefonu, koraci kroz kuću, promjena tona glasa, sve je postalo signal opasnosti. I najgore od svega, toliko ste se navikli na emocionalni pritisak da vam je mir počeo djelovati neobično. To je ono što manipulacija radi čovjeku. Ne uništi ga odmah. Prvo mu promijeni osjećaj normalnog. Zato ste možda počeli sumnjati u vlastitu intuiciju. Možda ste čak osjećali krivnju kada biste poželjeli malo distance. Ali postoji nešto što je Epiktet razumio prije mnogo stoljeća. Ništa izvan vas nema moć nad vašim umom osim ako mu to ne dopustite. I upravo tu počinje vaš povratak sebi. Ne kroz buku, ne kroz osvetu, nego kroz tihu odluku da više ne dopuštate kaosu drugih ljudi da upravlja vašim unutarnjim stanjem. To je teško kada ste godinama živjeli u emocionalnoj obrani, jer tada čovjek počinje vjerovati da mora stalno reagirati kako bi sačuvao odnos. Ali što ste više reagirali, manje ste osjećali sebe. I postoji razlog zašto narcisi teško podnose vašu smirenost. Vaš mir prekida dinamiku u kojoj su imali emocionalni pristup vašem strahu, vašoj krivnji i vašoj potrebi za potvrdom. Kada prestanete panično objašnjavati, nešto se mijenja. Kada prestanete juriti za razumijevanjem, nešto se mijenja. Kada prestanete dokazivati svoju vrijednost, nešto se mijenja. I tada manipulativna osoba prvi put osjeti da više nema isti utjecaj. To često stvara njihovu unutarnju nelagodu, jer neki ljudi ne znaju kako funkcionirati pored osobe koja je pronašla unutarnju stabilnost. Ako osjećate da prvi put nakon dugo vremena ponovno dišete bez stalnog emocionalnog pritiska, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada vraćate sebi mir koji ste predugo davali drugima. Najopasniji trenutak u emocionalnoj manipulaciji nije velika svađa. To je trenutak kada počnete vjerovati da je vaša bol pretjerivanje. Tada se čovjek počinje gasiti iznutra. Počinjete manje govoriti o sebi, manje osjećati pravo na vlastite emocije, manje vjerovati vlastitoj percepciji i bez da primijetite, postajete emocionalno sve tiši, ali ne iz mira, iz iscrpljenosti. Marko Aurelije je napisao: duša poprima boju svojih misli, a kada čovjek godinama živi okružen napetošću, kritikama i emocionalnom hladnoćom, njegova unutarnja stvarnost počinje tamnjeti. Zato je toliko važno zaštititi svoj um. Ne možete ozdraviti dok stalno živite u okruženju koje vas tjera da sumnjate u vlastitu vrijednost. I možda ste već primijetili nešto veoma bolno. Što ste bili mirniji, druga osoba je postajala nemirnija. Vaša smirenost ih je provocirala. Vaša tišina ih je uznemiravala. Vaša emocionalna stabilnost počela je razotkrivati njihov unutarnji kaos, jer neke osobe trebaju vašu reakciju kako bi osjećale kontrolu. Bez vaše panike ostaju same sa sobom, a to je stanje koje mnogi narcisi teško podnose. Zato ponekad počinju stvarati nove napetosti, baš kada vi počnete vraćati mir. Mala provokacija, hladan pogled, pasivna rečenica izgovorena dovoljno tiho da izazove sumnju, ali ne dovoljno jasno da je možete objasniti drugima. I ponovno vas pokušavaju vratiti u emocionalnu maglu, ali sada morate naučiti jednu stočku disciplinu. Ne reagirati odmah na svaki pokušaj destabilizacije. Zastanite, promatrajte, dišite prije nego odgovorite. Jer osoba koja upravlja sobom postaje teško manipulirati. Ako osjećate da vam ove riječi vraćaju jasnoću koju ste dugo gubili, pretplatite se na kanal. Ovdje ne učite kako pobijediti druge ljude. Ovdje učite kako više ne izgubiti sebe. Postoji još jedna istina koju mnogi emocionalno iscrpljeni ljudi otkriju prekasno. Njihova dobrota nije bila problem.
Problem je bio što su je davali ljudima koji su je koristili kao alat kontrole. Što ste više razumjeli, više ste bili iskorištavani. Što ste više opraštali, više ste bili testirani. Što ste više pokušavali održati mir, više ste gubili unutarnju snagu. I tada čovjek počinje osjećati duboku unutarnju zbunjenost, jer srce želi vjerovati u dobro, ali tijelo već osjeća umor, tjeskobu i emocionalnu opasnost. Zato je Seneca govorio, najveće ropstvo je strah od mišljenja drugih. Mnogi ljudi ostaju predugo u emocionalno destruktivnim odnosima, upravo zato što se boje osude, samoće ili osjećaja krivnje. Ali postoji trenutak kada morate odlučiti što vas više košta. Usamljenost ili stalno emocionalno gašenje vlastite duše. I možda je najtužniji dio svega to što ste se toliko trudili biti razumni da ste počeli opravdavati čak i ono što vas uništava. To se događa polako. Čovjek počne misliti da je normalno stalno biti oprezan, da je normalno osjećati tjeskobu prije razgovora, da je normalno izgubiti mir svaki put kada druga osoba promijeni raspoloženje. Ali nije. I što prije to priznate sebi, prije počinje vaše unutarnje iscjeljenje. Najteži dio emocionalnog buđenja nije odlazak. To je trenutak kada konačno vidite koliko ste dugo živjeli protiv sebe. I tada uspomene počinju dolaziti drugačije. Ne više kroz opravdavanje, nego kroz jasnoću. Počinjete se prisjećati koliko ste puta prešutjeli vlastitu bol da biste izbjegli napetost. Koliko ste puta umanjili vlastite potrebe da druga osoba ne bi postala hladna. Koliko ste puta nosili emocionalni teret odnosa potpuno sami. I tada shvatite nešto veoma bolno. Niste bili voljeni zbog svog mira. Bili ste korisni dok ste tolerirali kaos. To čovjeka pogodi duboko, jer srce dugo želi vjerovati da će trud, razumijevanje i strpljenje jednog dana promijeniti sve. Ali neke osobe ne žele zdrav odnos. Žele emocionalnu dominaciju. I zato vaša smirenost postaje prijetnja. Zenon iz Citija govorio je, čovjek osvaja sebe kada prestane biti rob svojih reakcija, a upravo tu počinje vaš novi život. Kada više ne odgovarate odmah, kada ne osjećate potrebu braniti svaku svoju emociju, kada prvi put sjedite u tišini bez potrebe da spasite odnos. To izgleda jednostavno izvana, ali unutra to je ogromna revolucija, jer prije ste živjeli u stalnoj pripravnosti. Vaš um nije odmarao, vaše tijelo nije odmarao, vaša duša nije odmarala. Stalno ste pokušavali predvidjeti sljedeću hladnoću, sljedeći pasivni napad, sljedeći trenutak kada ćete ponovno morati dokazivati svoju vrijednost. I malo po malo izgubili ste sebe. Ako osjećate da prvi put jasno vidite ono što ste godinama pokušavali opravdati, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada vraćate sebi dostojanstvo koje ste predugo davali ljudima koji ga nisu znali čuvati. Postoji razlog zašto narcisi agoniziraju kada pronađete mir. Vaša stabilnost razotkriva njihovu unutarnju prazninu. Dok ste bili zbunjeni, anksiozni i puni potrebe za objašnjenjem, odnos je funkcionirao po njihovim pravilima. Ali kada postanete mirni, dinamika počinje pucati. I tada dolazi nešto što mnogi ne očekuju. Manipulativna osoba često postaje još intenzivnija kada osjeti da gubi kontrolu. Ponekad će pokušati izazvati sažaljenje, ponekad krivnju, ponekad će iznenada pokazati toplinu koju dugo niste vidjeli. I upravo tu morate ostati emocionalno budni. Jer kratka nježnost nije uvijek promjena. Ponekad je samo pokušaj vraćanja starog pristupa vašoj energiji. Kleant je govorio, sudbina vodi one koji žele, a vuče one koji se opiru. Mnogi ljudi ostaju zarobljeni, jer se opiru istini koju već osjećaju duboko u sebi. Istini da više ne mogu živjeti bez unutarnjeg mira. I možda ste već osjetili taj trenutak, kada vam je tišina počela donositi više sigurnosti nego nečija prisutnost. To je bolan osjećaj, ali i oslobađajući. Jer tada shvatite koliko ste dugo povezivali ljubav s emocionalnim preživljavanjem. Nije normalno osjećati strah prije običnog razgovora. Nije normalno stalno paziti na raspoloženja drugih ljudi. Nije normalno izgubiti sebe pokušavajući održati privid mira. Ali emocionalna manipulacija čovjeku promijeni granice normalnog. Zato sada morate naučiti novu vrstu discipline. Ne objašnjavati se ljudima
koji su profitirali od vaše zbunjenosti. Ne reagirati na svaku provokaciju. Ne vraćati se automatski u stare obrasce samo zato što vas usamljenost nakratko zaboli, jer usamljenost liječi mnogo brže od stalnog emocionalnog poniženja. Ako osjećate da se nešto unutar vas konačno budi nakon godina emocionalne iscrpljenosti, pretplatite se na kanal. Ovdje ne gradite hladnoću, ovdje gradite unutarnju slobodu. I postoji još jedna stvar koju mnogi ljudi teško prihvate. Neke osobe nikada neće priznati koliko su vas povrijedile. Nikada. Možda će čak pokušati okrenuti priču protiv vas. Možda će vašu tišinu nazvati sebičnošću. Možda će vaš mir nazvati udaljenošću. Ali Epiktet je rekao, ako netko govori loše o tebi, ne brani se. Živi tako da laž izgubi snagu. To je jedna od najdubljih stočkih lekcija. Ne trebate stalno dokazivati svoju istinu ljudima koji su odlučili ne vidjeti je. I upravo tu počinje prava emocionalna sloboda. Kada prestanete tražiti dopuštenje da zaštitite vlastiti mir. Jer dugo ste vjerovali da morate biti razumljeni kako biste imali pravo otići. Ali ne morate. Vaša iscrpljenost je već dovoljno objašnjenje. Vaša tjeskoba je već dovoljno objašnjenje. Vaše tijelo koje je godinama živjelo u napetosti već govori istinu koju ste pokušavali ignorirati. I možda prvi put nakon dugo vremena počinjete slušati sebe, ne svoju krivnju, ne svoj strah od gubitka, nego vlastitu unutarnju istinu, a to je trenutak kada manipulacija počinje gubiti moć. Postoji trenutak kada tišina više ne boli kao prije, i to je znak da se nešto duboko unutar vas promijenilo, jer prije ste tišinu povezivali s odbacivanjem, s hladnoćom, s kaznom, ali sada počinjete osjećati da vas upravo tišina spašava. To je veoma važan trenutak emocionalnog sazrijevanja, jer čovjek koji je godinama živio u psihološkoj napetosti često zaboravi kako izgleda unutarnji mir. Navikne se na emocionalni kaos, na stalno objašnjavanje, na osjećaj da mora zaslužiti osnovnu nježnost. I upravo zato mnogi ljudi ne primijete koliko su iscrpljeni, dok konačno ne osjete malo mira. Tada tijelo počinje govoriti, počinjete spavati dublje, disati mirnije, razmišljati bez stalnog straha od tuđe reakcije. I tada dolazi bolna spoznaja. Niste bili preteški za voljeti. Bili ste predugo okruženi ljudima koji su se osjećali ugroženo vašom emocionalnom jasnoćom. Krisipis Solija govorio je, ne uznemirava nas ono što se događa, nego sud koji donosimo o tome. A narcis upravo tu pokušava preuzeti kontrolu. Ne samo nad vašim emocijama, nego nad načinom na koji tumačite vlastitu stvarnost. Zato ste počeli sumnjati u sebe, zato ste se stalno preispitivali, zato ste osjećali krivnju čak i kada ste bili povrijeđeni. Manipulacija postaje najopasnija kada čovjek izgubi povjerenje u vlastitu percepciju. I možda ste već prošli kroz to. Počeli ste objašnjavati jednostavne stvari previše detaljno. Počeli ste paziti na svaku riječ. Počeli ste osjećati napetost čak i u trenucima kada bi trebalo postojati sigurnost. To ostavlja duboke tragove. Ali postoji razlog zašto sada ponovno osjećate malo unutarnje snage. Počeli ste vraćati sebi pravo da vjerujete vlastitim osjećajima. Ako osjećate da vam ove riječi vraćaju jasnoću koju ste dugo gubili, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada prvi put nakon dugo vremena ponovno osjećate sebe. Narcisi teško podnose ljude koji su pronašli unutarnji mir. Jer mirna osoba više nije lako upravljiva. Prije su mogli izazvati vašu reakciju jednom rečenicom, jednim pogledom, jednom promjenom raspoloženja. Ali sada više ne dobivaju isti pristup vašem unutarnjem svijetu. I to ih destabilizira. Ne zato što su izgubili raspravu, nego zato što gube emocionalni utjecaj. Epiktet je govorio, tko je gospodar sebe, slobodan je. I upravo tu leži razlog njihove agonije. Vaša smirenost pokazuje da više ne ovise vaše emocije o njihovom ponašanju. To mijenja cijelu dinamiku. Jer manipulativne osobe često trebaju osjećaj da mogu upravljati vašim stanjem. Kada ste tužni, osjećaju kontrolu. Kada ste zbunjeni, osjećaju kontrolu. Kada očajnički pokušavate objasniti sebe, osjećaju kontrolu. Ali kada postanete mirni, ostaju bez pristupa.
I zato će ponekad pokušati vratiti staru verziju vas, onu koja odmah odgovara, koja se boji distance, koja osjeća krivnju čim postavi granicu, ali sada morate ostati veoma pažljivi, jer emocionalno iscrpljeni ljudi često zamijene kratku pažnju za stvarnu promjenu, a istina se ne vidi u jednom lijepom trenutku. Istina se vidi u obrascu ponašanja. Zato stoicizam traži promatranje, a ne impulzivnu reakciju. Promatrajte dosljednost. Promatrajte kako se netko ponaša kada više ne može upravljati vašim emocijama. Promatrajte tko postaje nemiran čim pronađete vlastiti mir. Tu se često otkriva prava priroda odnosa. Ako osjećate da više ne želite živjeti u stalnom emocionalnom oprezu, pretplatite se na kanal. Ovdje učite kako zaštititi svoj unutarnji mir, bez mržnje, bez osvete i bez gubitka sebe. Postoji još jedna stvar koju mnogi ljudi teško priznaju sebi. Ponekad nisu bili zaljubljeni u osobu. Bili su vezani za nadu da će jednog dana konačno biti voljeni kako zaslužuju. To je veoma bolna razlika, jer čovjek može godinama ostati u emocionalnoj patnji, hraneći se rijetkim trenucima topline. Jedan dobar dan, jedna nježna poruka, jedan trenutak pažnje usred dugog psihološkog iscrpljivanja i srce ponovno počne vjerovati. Ali Zenon iz Citija upozoravao je: razum je dar koji čovjek mora koristiti čak i kada emocije postanu glasne. To znači da morate gledati cijelu sliku, ne samo trenutke kada vas netko tretira bolje, nego i ono što vaše tijelo osjeća većinu vremena. Mir ili napetost, sigurnost ili strah, poštovanje ili stalnu potrebu da se dokazujete. Jer prava ljubav ne traži da izgubite sebe kako biste je zadržali. I možda je upravo to najvažnija istina koju sada učite. Vaš mir nije sebičnost. Vaša tišina nije slabost. Vaša emocionalna distanca nije okrutnost. Ponekad je to jedini način da spasite vlastitu dušu nakon godina tihog psihološkog trošenja. Postoji trenutak kada konačno prestanete čekati da vas netko razumije. I upravo tada počinje pravi mir. Ne kada dobijete ispriku, ne kada druga osoba prizna što vam je učinila, ne kada vas konačno vidi onako kako ste godinama željeli biti viđeni, nego kada prestanete graditi vlastitu vrijednost na tuđoj sposobnosti da vas poštuje. To je duboka unutarnja promjena. Jer dugo ste živjeli kao da vaš mir ovisi o nečijem raspoloženju, o nečijoj pažnji, o nečijoj potvrdi i bez da ste primijetili, izgubili ste kontakt sa sobom, ali sada počinjete osjećati nešto drugačije. Tišina vas više ne plaši kao prije. Samoća više ne izgleda kao kazna. Mir više ne djeluje dosadno. Počinje djelovati sigurno. I upravo to narcisi teško podnose, jer manipulativne osobe često trebaju emocionalni nemir kako bi održale kontrolu. Kada ste anksiozni, lakše vas vode. Kada ste puni krivnje, lakše vas vraćaju. Kada stalno objašnjavate svoju bol, lakše vas drže zarobljenima u beskrajnom emocionalnom krugu. Ali sada nešto više ne funkcionira kao prije. Više ne reagirate na svaku provokaciju. Više ne osjećate potrebu braniti svaki svoj osjećaj. Više ne paničarite zbog tuđe hladnoće. I upravo tu počinje njihova unutarnja agonija. Ne zato što ste ih napali, nego zato što ste konačno pronašli mir bez njihove dozvole. Epiktet je govorio: slobodan je samo onaj čovjek koji vlada sobom. A vi sada polako učite upravo to. Ne kontrolirati druge ljude, ne pobijediti druge ljude, nego ne izgubiti sebe. Ako osjećate da se nešto duboko unutar vas konačno smiruje nakon godina emocionalnog kaosa, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada prvi put gradite odnos sa sobom koji nitko više neće moći uništiti. Postoji još jedna istina koju mnogi ljudi otkriju tek nakon emocionalnog udaljavanja. Koliko su dugo živjeli u stanju obrane. To postane jasno tek kada napetost nestane. Tada primijetite koliko ste bili umorni, koliko ste često analizirali tonove glasa, koliko ste puta osjećali tjeskobu zbog običnog razgovora. I tada shvatite nešto veoma bolno. Vaše tijelo je cijelo vrijeme znalo istinu, dok je još pokušavao opravdavati. Kleant je govorio: nijedna oluja ne traje vječno onome tko zna ostati uspravan. A vi ste dugo pokušavali ostati uspravni dok ste iznutra polako nestajali.
To iscrpi čovjeka dublje nego što drugi mogu razumjeti, jer emocionalna manipulacija rijetko ostavlja vidljive tragove, ali ostavlja nešto drugo, unutarnju sumnju, mentalni umor, osjećaj da više ne poznajete sebe i upravo zato vaš oporavak mora biti tih. Ne trebate dramatične osvete, ne trebate dokazivati koliko ste povrijeđeni, ne trebate natjerati nekoga da prizna vašu vrijednost. Stoicizam uči nešto mnogo dublje, da čovjek koji pronađe unutarnju stabilnost više ne daje drugima pristup svom miru tako lako. To je prava snaga, tiha, nevidljiva, ali ogromna, i možda nitko izvana neće potpuno razumjeti koliko vas je koštalo da ponovno postanete mirni, jer ljudi vide samo vašu tišinu. Ne vide noći kada ste se raspadali sami, ne vide koliko ste puta preispitivali vlastiti razum, ne vide koliko ste dugo pokušavali spasiti odnos dok ste gubili sebe, ali vi znate. I upravo zato sada morate čuvati taj unutarnji mir kao nešto sveto. Ako osjećate da više nikada ne želite izgubiti sebe pokušavajući spasiti ljude koji nisu željeli čuvati vaše srce, pretplatite se na kanal. Ovdje ne učite kako postati hladni. Ovdje učite kako postati slobodni. I možda je najvažniji dio svega ovo. Niste preživjeli samo narcisa. Preživjeli ste verziju sebe koja je mislila da mora zaslužiti ljubav kroz patnju. To je ogromno buđenje. Jer sada počinjete razumjeti da prava bliskost ne traži stalni oprez. Ne traži hodanje po emocionalnim ljuskama. Ne traži da se smanjujete kako biste bili prihvaćeni. Prava povezanost donosi sigurnost. A kada je čovjek godinama živio bez nje, mir počinje djelovati kao nešto gotovo nestvarno. Ali taj mir je stvaran i zaslužujete ga. Ne zato što ste savršeni, nego zato što više ne želite izdavati sebe da biste zadržali ljude koji su se hranili vašom nesigurnošću. Chrysippus Solia govorio je: mudar čovjek pronalazi snagu u sebi, ne u odobravanju drugih. I možda je upravo to vaša najveća pobjeda. Ne činjenica da ste otišli, nego činjenica da ste se vratili sebi. Tiho, dostojanstveno, bez osvete, bez mržnje, bez potrebe da ikome dokazujete koliko ste vrijedni, jer sada to konačno osjećate unutar sebe. Ako ste ostali do kraja, napišite u komentarima: biram svoj mir. I pretplatite se na kanal ako želite nastaviti graditi unutarnju snagu, emocionalnu jasnoću i stočki mir u svijetu koji često pokušava slomiti tihe ljude. Jer ponekad najveća pobjeda nije u tome da vas drugi konačno razumiju, nego u tome da više nikada ne napustite sebe.